Pozdrav svima koji me sada slušate. Danas želim s vama podijeliti nešto duboko, nešto što može promijeniti način na koji vidite život. Kao da su vam nade i snovi nepravedno oteti. Znam, bio sam tamo. Ali postoji nešto što sam naučio, postoji sila, viša sila, koja može vratiti ono što je izgubljeno. Ako uživate u našim videozapisima, pretplatite se na kanal kako ih ne biste propustili kada se svakodnevno objavljuju. Lajkajte videozapis kako biste ga mogli dijeliti i neka vas Bog u svoj slavi blagoslovi. Vjerujte mi, čak i u najmračnijim trenucima, kada mislimo da je sve izgubljeno, postoji neizmjerna ljubav i moć koja nas okružuje. Možda se čini da smo sami, borimo se s nezamislivim olujama, ali nismo. Postoji prisutnost, ljubav koja nas spaja i preobražava sve. Upamtite, kada idete ruku pod ruku s ovom snagom, možete doći do mjesta koja niste mogli zamisliti. Ako vjerujete svim svojim srcem, ako dopustite ovoj prisutnosti da prebiva u vama, počet ćete vidjeti svijet na potpuno novi način. Ne postoje ograničenja u onome što možete postići. Vrijeme je da ostavite po strani misli o porazu. Ne dopustite da vam malodušnost i neuspjeh vladaju umom. Imate sposobnost prevladati i preokrenuti svaku situaciju. Njegujte ovu ljubav, ove planove i vjerujte u obećanja koja su vam dana. Ne ignorirajte savjete koji dolaze odozgo. Prije spavanja razmislite o danu i podijelite svoje probleme. Uvijek zapamtite, ova moć želi vaše srce i vašu odanost. Neka riječi ista vaši usta uvijek izgrađuju i blagoslivljaju. Sada mi reci da i ti mene voliš. Smiri svoje srce, smiri se i ne brini više o stvarima koje si danas dao u vjeri. Prihvatite ovu ljubav, ovaj mir, primite utjehu i oprost. Znam da se ponekad osjećaš slabo, ali ne trebaš brinuti. Čak i pred impozantnim neprijateljima, svojom vjerom ćete pobijediti divove. Dani koji dolaze bit će ispunjeni srećom. Oduprite se, ustrajte kroz kušnje. Radujte se kada se suočavate sa sukobima. Nasmijte se i sačuvajte svoj mir pred brojnim izazovima. Ne bojte se, jer kada se nevolje povećaju, vaš se blagoslov povećava. Ti si posebna. Vjerovao je, ustrajao i sada se njegovi blagoslovi umnožavaju. Vrata vam se otvaraju, a vaš mir i radost bit će još veći. Ispunite se nadom i ne zaustavljajte se ni pred čim. Nastavite hodati dok ne postigneš svoj cilj. Osjetite nadnaravnu radost gledanja ispunjenja obećanja. Slušajte zvuk glasa koji vam se sada obraća. Primi ove riječi u svoje srce. U tvojoj duši nema mjesta za tjeskobu. Dođite, umorni, i osjetite sveto ulje koje vas okružuje mirom. Budite hrabri, ne padajte u nesvijest. Wees malebdanos pladov. Ako sada prestanete, živjet ćete u pogrešci. Vjeruj, podržavam te u ovoj borbi. Čak i ako se danas osjećate iscrpljeno, ovo je vrijeme da ne prestanete. Zidovi koji stani, uskoro ćeš pasti. Nastavi se boriti, imaj vjere, koračaj naprijed bez zaustavljanja. Govorim ti ove riječi jer te volim i ne želim da podcjenjuješ slavnu budućnost koja te čeka. Doći će divne stvari, novi blagoslovi, a vi ćete biti prvi u svojoj obitelji koji će dosegnuti ovu svetu i nadnaravno duhovnu razinu. Mnogi čitaju moje riječi i znaju da mogu činiti velika čuda, ali duboko u svojim srcima nalaze izgovore da ne vjeruju.
Ponekad se ne osjećaju vrijednima ili misle da ne želim pokazati svoju božansku moć. Ali ti nisi kao oni. Promijenilo je tvoj način razmišljanja. Znam da se ponekad umorite i zato dolazimo živjeti vašu vjeru. Osjećam tvoje riječi u srcu i ti ćeš im vjerovati. A di posluaž movu zapovižedi ustani. Neće odustati sad kad je pred pobjedom. Dolazim i ja jer samo ja imam kruh života, izvor vode žive. Nitko drugi u ovom svemiru ne može vam olakšati teret kao ja. Jas påvartvinge et veće bene čaku za domeru, tavnukiću at sjaspenčinu jedu nefelutko. Vrhu je presbi više bervuncernači epsari patvoru uvijek. Erko uvijek vebijen moću nazako. Prepoznajte u svom srcu da ja jesam i uvijek ću biti vaš pastir, vaš hranitelj. Molim ti i usenite. Tori pazlo sari mođu poruku svako jutro. Zatim zatvorite oči s iskrenim stavom i budite zahvalni za svoj život, svoju obitelj, svoju sadašnjost i budućnost. Zahvaljujte, jer kao što sam ja pobjedio, i vi ćete pobijediti nevolje ovoga svijeta. Iz mojih ruku primaš divne darove, moju ljubav, moje razumijevanje, moje prijateljstvo, moju radost, moj sveti duh, moju mudrost, moju zaštitu. Ako pahagoje saluda naribije uvijek pošeljenja. Nikad te neću napustiti, a ne želim ni da me ostaviš. Nikada. Potpuno vjerujte, moje su ti ruke uvijek otvorene. Pozornoslo sam tvađ vapađaj tvođu molitvu. Jen pobył palence uczynił jasny tok też ujen jeden, pierwszuni jest szefom, człowiek usiawiliśmy. Pažljivo čuvajte ove prekrasne darove. Ne udružujte snage s onima koji imaju loše namjere. Ne odicta za magrženika. Ne sjedi među rugačima. Ne druži se s onima koji samo snuju zlo, koji vrebaju nevine, koji pljačkaju nezaštićene i rugaju se poniznima. Ne upadajte u zamke koje je neprijatelj pripremio za one koji su rastriseni. Držite svoj pogled čvrsto uperen u moćnu svrhu za koju ste izabrani. Danas sam uklonio sve obeshrabrenje i umor iz tvog života i upravo sada osjećaš nadnaravnu snagu koja preplavljuje tvoje srce. Nećete odustati i nastavit ćete se boriti. Ništa i nitko ne može zaustaviti tvoje korake. Neću te iznevjeriti, ja ću te jačati svaki dan. Ustrajati, ustrajati, moja ljubav i moj blagoslovi čekaju na vas. Bila je moja volja da dođeš na ovaj svijet i moja želja da budeš sretan. Učiniti ću te nesalomljivim poput dijamanta, nepomičnim poput stijene. Toliko si mi vrijedan da neću dopustiti da propadneš u ovoj zemlji samoće. Želim vam život, i to život u obilju vjere, mira i svetog blagostanja, bez dugova i tuge, pun hrabrosti i snage. Nest rodini slokađno. Odredio sam dan i sat tvog rođenja. Adam za to helfibiješ ondalovalilta. Pripremljeni ste za ovo vrijeme blagoslova i prosperiteta. Sada prestaje emocionalna bijeda, siromaštvo. Duhovno danas nestaje. Ti imaš život, vječnu sreću i hrabrost koju ti dajem u nasljedstvo. Učiniti ću te jakim da odoliš napadima, a kada ljudi osjete moju moć u tebi, neprijatelji će se povući, rugači ti se više neće približavati. Daj mi svoje strahove, svoje slabosti. Je wordt vaak echt om wat je roemt se vinnu of se vene o ufrušu bađenf. Daj mi ih odmah. Ja ću vam dati mir koji vam je potreban. U srce sam ti ulio čvrstinu i stabilnost. Sada vas jačam jer želim da budete spremni za blagoslove koji su na putu. Kada se suočite s preprekama, budite hrabri, ne bojte se, jer ja imam moćne mogućnosti skrivene iza ovih problema za vas. Trebaš moju riječ svaki dan. Nikad ne dopusti da ponos dominira tobom do te mjere da misliš da me možeš odbaciti i otići od mene. Sve što danas imate plod je moga blagoslova. Priznaš te svim srcem. Osvrnite se na trenutak i shvatite da vas patnja nije slomila.
Bolovi koje ste doživjeli pripremili su vas za ovaj veličanstveni trenutak. Nešto ne čuje se kevin oče se luvnuć uvahi u otrošbe. Sada imam moć osloboditi svih veza u vašoj obitelji. Imam naklonost koja ti je toliko potrebna. Želim izliječiti tvoje rane. Neprijatelj se boji, jer zna da sam te izabrao da budeš blagoslov na ovom svijetu. Ali ne mohte se bojati. Ako ste ujedinjeni sa mnom, uronjeni u moj sveti duh, hranite se mojom riječju, čitate, pamtite i uživate u ovom svetom učenju, nitko vam neće moći nagnati. Volim te toliko da sam dao svoj život u mračnom popodnevu muke i boli da platim sve
Ja sam tvoj svemogući Bog i danas zapovjedam da ti se čak i mora i oluje pokoravaju. Dajem ti vlast nad zmijama i škorpionima i ništa, apsolutno ništa, neće ti nauditi. Začuđeno ćete gledati kako vaši neprijatelji padaju poraženi i posramljeni oko vas. Molim te, nemoj misliti da si beznačajan. Odbijte sebe obezvrijediti i uskratiti sebi ovaj veličanstveni blagoslov. Proglašavaš ljubav i vjeru u mene, a zatim to pokaži. Primite ove riječi otvorena srca i vjerujte im svom dušom. Suočite se sa svojim izazovima i pripremite se za trijumf. Nada någonting uppfyllde svojom beskrajnom ljubavlju, ispunjavande svojom nebiškom snahom, obnavljavna fjenjepakt. Uvijek ću biti uz tebe. Volim te beskrajno i nikada te neću napustiti. Hrabro, izgovori ove moćne riječi, uvijek. Učiniti ću te tako jakim da te nikakva bol neće dostići, tako velikim da te nitko neće dostići, i sa srcem tako poniznim i mudrim da ćeš biti primjer koji treba slijediti. Danas vam donosim utihu i ohrabrenje za vaš potraseni duh. Vatrom svoje ljubavi spalit ću bolna sjećanja koja te progone, oslobađajući te lanaca grešaka i zbožnosti koji muče tvoje misli. Vaš nam je doprinos neophodan kako bismo dopune do više ljudi koji, poput vas, također trebaju čuti i biti blagoslovljeni. Ako sada ostavite like, učiniti ćete razliku i bit ćete duboko blagoslovljeni zbog toga. Ali to goste za to ne smije biti. Ne se zvalo za to biti. Podići ću te i blagosloviti te toliko da će te zavinuci gledati i nećete ni prepoznati. U svojoj riječi imam dragocen savjet kako bi vaša mudrost rasla i vaša inteligencija se širila, tako da od sada donosite mudre odluke i ne padate u zamke koje vam neprijatelji skriva na putu. Uvijek imaj na umu da sam i ja tvoj prijatelj. Ispunjavam te velikom snagom i otvaram ti oči da vidiš izdaju onih koji ti se urote iza leđa. Moji anđeli te okružuju, štitim te od svakog zla, uništavam planove zlih i svih onih koji te pokušavaju srušiti. Vidio sam tvoje neprijatelje tako bijesne, tvoji planovi bivaju uništeni svaki put kad te napadnu. Ne bojih se, jer ću ih jedno po jedno srušiti. Nastavite svoj život s mirom, znajući da sam ja s vama. Nećeš se bojati jer te štitim i brinem za tebe. Vaša su djeca sigurna u mojim rukama, a svi neprijateljski planovi da ih napadnu pobijeđeni su. Pazim na korake svake tvoje djece da me posluju i da uvijek budu sigurni u mojim rukama. Nastavite moliti i savijati svoja koljena svaki dan, tako će vaša vjera rasti i vidjet ćete moju moćnu ruku kako donosi promjene i velika rješenja za sve ove stvari koje vas brinu. Živite sa sigurnošću da će sve biti u redu i poduzmite čvrste korake da stignete na prekrasno mjesto na kojem želite biti. Idi s radošću i osmijehom, šireći moju riječ, moje svjetlo i moju ljubav, za